Razgovor s povodom. Dragi naši slušatelji, evo danas srdačno pozdravljam mog dragog gosta. On je predsjednik Savjeta mladih grada Pakraca, Karlo Rek, koji je ovako s druge strane telefonske linije. Karlo, dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan vama, Danijela, i svim vašim slušateljima. Evo, mi ćemo danas nastojati malo našim slušateljima predstaviti rad Savjeta mladih grada Pakraca. Dobro, evo ja ću vam pokušati ukratko objasniti naš rad do sada. Znači, ovaj Savjet mladih je konstituiran u 4. mjesecu ove godine. Ja sam izabran za predsjednika. Sa mnom su još 4 člana Savjeta mladih. Nina Babojević kao zamjenica, Mihael Andrijanić kao član, Gabriel Huška član i Leon Krajačić kao član, te njihovi zamjenici. Sastavili smo plan od par točaka. Od tih par točaka smo imali zelenu čistku koja je nema dugo provedena u gradu Pakracu. Mi smo jedini bili koordinatori u gradu Pakracu, te proveli smo poticanje mladih na darivanje krvi, što smo vrlo zadovoljni s tom akcijom. Uspjeli smo potaknuti 6 novih mladih darivatelja krvi. Vrlo smo zadovoljni s time, a Pakrac, jel, to je vrlo velika brojka. I ovaj tjedan zapravo organizirate jedno onako opuštajuće druženje. Želite nekako ispratiti vaše studente na novu studentsku godinu uz jedan party, jel tako? Da, želimo pokazati da razmišljamo o našim studentima, želimo im olakšati put u nove vode, nove staze. Doći će i ovi stariji studenti, pa će oni moći malo porazgovarati, jel, kako je u kojim gradovima, kako koji fakulteti funkcioniraju, kako to sve ide. Jel. Pa smo to organizirali sada prije početka akademske godine da studentima bude lakše. Evo, moram reći, spominjao si zelenu čistku, to je jedna akcija koju smo mi najavljivali u našem eteru. Nekako povod toj akciji bio i snimanje jednog video spota, sve ste to nekako odradili u suradnji sa KPD-om Sloga iz Pakraca, možda malo onako kratki osvrt na taj video zapis. Kako ste zadovoljni, evo, konačnom realizacijom te akcije? Je li bio dovoljno velik broj odaziv mladih, onih malo starijih koji su došli i podržali vašu akciju? Prvo par riječi o video uratku. Znači, video uradak je bio vezan za digitalno čišćenje. To se, mislim da ove godine prvi put provodi u sklopu zelene čistke. Tu smo suradnju ostvarili sa KPD-om Sloga. Njima smo išli u suradnju baš zbog toga što se oni bave glumom i svime time i njima to nije bilo strano područje. Tako da smo s njima sklopili suradnju. Samim time promoviramo suradnju sa udrugama u gradu Pakracu koji se bave mladima. Za zelenu čistku jako smo zadovoljni odazivom, bilo nas je 30, od toga je bilo 16 djece, mlađih od 18 godina, bilo je čak i 3 djece, 4 i 5 godina, i oni su došli, radili, nosili su grane koliko su mogli. Jel? I jako smo zadovoljni time, mislio sam da će odaziv biti puno manji, pošto je subota bila, svako subota ima neke svoje drugačije planove, obaveze, ali odaziv je bio jako dobar i jako sam zadovoljan time i nadamo se da ćemo i na godinu uspjeti to organizirati. Ova čistka je zapravo bilo samo jedna u nizu akcija povezanih zapravo sa nekakvom ekologijom. Znam da vam je nekako u planu i sadnja drveća i tu ste onako potražili stručnu pomoć zapravo kako biste znali koje sadnice i gdje bi trebali posaditi u konačnici. Da, tako je. S Hrvatskih šuma došao je gospodin i obišli smo područje kod vatrogasnog doma, dječje igralište, kod vrtića i igralište na jugu. Naručene su sadnice, Savjet mladih financira kupnju sadnica u vrednosti od 2500 kuna, a dobili smo donaciju u vrednosti 3000 kuna od Hrvatskih šuma, isto za sadnice, i sadnja kreće poslije 1.11. Budemo vas obavijestili o svemu tome. Hoćete se onda uključiti ovu nacionalnu kampanju za sadi stablo Ne budi fan, možda mislim da i to taman u studenom ove godine? Pa budemo vidjeli, ali vjerovatno da. U planu nam je i na godinu zasaditi ponovo voćke na području Pakraca, tako što više zasaditi da djeca na igralištima imaju hlad i jednoga dana da mogu reći da su i oni to posadili. Naravno, planiramo pozvati i škole i vrtiće na te sadnje, jer da djeca dođu da i oni malo se zabave s nama.
Evo, mi smo nabrali nekakve aktivnosti, zapravo kad čovjek to sluša, pa dosta toga ste vi odradili s obzirom da je evo nekoliko mjeseci praktički od kad ste se oformili i krenuli sa nekakvim planovima i realizacijom. Krenuli smo dosta, intenzivno. Imali smo velike planove, da, dosta smo toga stavili pred sebe i mogu reći da smo 90% izvršili sve planove. Jedino što nismo uspjeli, nažalost, malo nam je organizacija zaštekala, je bilo povodom svjetskog olimpijskog dana za hodel. Jedinu točku nismo uspjeli održati, ovo drugo smo sve uspjeli. Znači, darivanje krvi, zelena čistka, DC party. Još jedna od, što bih rekao, važnijih točaka što smo stavili pred sebe je Domovinski rat na ponos grada Pakraca. Tu smo poslali dopise, sada čekamo odgovore trenutno u srednju i osnovnu školu, kako u Pakracu postoji muzej vojne i ratne povijesti. Planiramo barem jednom godišnje, znači jedan razred, da bude obavezno dolazak u taj muzej vojne i ratne povijesti. Jer smatramo da mladi trebaju znati dosta o Domovinskom ratu, a u muzeju imaju što šta lijepo za vidjeti. Evo, Karlo, ovako općenito, kroz Savjet mladih naravno želite nekako, da tako kažem, dati svoj doprinos kvaliteti života svih mladih sa pakračkog područja. Kako ste osobno zadovoljni s tom sadašnjom kvalitetom života? Što biste možda htjeli promijeniti, unaprijediti, poboljšati, pokrenuti? Sa osobnog mog gledališta ima tu dosta toga za raditi, ali ne može se reći da je loše u Pakracu. Stvarno Pakrac sad dosta toga nudi i stvarno izlazi u susret mladima sa sufinanciranjem za mlade obitelji i svašta nešto. Mislim da u Pakracu ima nade za bolje sutra i da to sve ide ka boljem. Odlična suradnja i podrška je od gradonačelnice, vidim često dijeli vaše statuse, podmah moram apelirati na naše slušatelje da vaše aktivnosti se mogu pratiti naravno i putem društvenih mreža, tu je nekako Facebook najbrži način komunikacije, tako da imate i vašu naravno Facebook stranicu. Da, na Facebooku sve naše događaje znači objavljujemo na našoj stranici. A što se tiče suradnje sa gospođom Ana Marijom Blažević, samo riječi pohvale, uvijek ima vremena za nas, uvijek nas sasluša i uvijek izlazi u susret, samo riječi hvale. Evo, ja mogu samo reći da ćemo mi dalje najavljivati vaše aktivnosti i mene pogotovo oduševljavaju ove sa eko temom. Moram priznati, vaš video zapis je fantastičan. Nedavno sam baš imala razgovor sa udrugom Žmergo iz Opatije koja je bila pokrenula edukaciju u vezi digitalnog čišćenja, onečišćavanja. Zapravo nismo ni svjesni da svi ti naši uređaji koje onako nemilice koristimo također onečišćuju okoliš, pa smo dobili dobre savjete kako to možemo smanjiti i kad već moramo ovisiti o tehnologiji, jednostavno kako se ponašati da smanjimo to digitalno onečišćenje. Tako da, evo, zadovoljstvo je vidjeti na našem području da postoje udruge, mladi, skupine koji jednostavno vode brigu i o tome da se svi mi educiramo i u konačnici, evo, da si stvorimo jedno ljepše i sigurnije mjesto za život. Hvala. To nam je i bio cilj jer smatramo da dosta populacije ove starije životne dobi ne znaju o tome skoro pa ništa, jer tehnologija napreduje, teško im je to pratiti i zato smo se odlučili na taj video uradak da im pomognemo da osvježe svoje telefone i na taj način da smanje zagađenost. Karlo, bilo mi je zadovoljstvo barem ovako popričati putem telefona. Kao što sam rekla, pratit ćemo i dalje vaše aktivnosti i želim da se svi planovi koje zacrtate onako u jednoj godini doslovno i ostvare. I da budete onako ispunjeni sa što više ideja, što više ideja, što više mudri glavica, evo puno toga se može realizirati. Hvala vam puno. Razgovor s povodom.